Obrigado. Deputy Tonino Piccola. 1 minute, please. Hvala lijepo. Oko 100 000 migranata stiglo je samo ove godine u Italiju, a libijska obalna straža presrela je 16,5 migranata. Uvjeti života onih koji stignu u Europu već su dovoljno teški, a dolazi zima. Prije 2 tjedna samo u jednoj akciji spašeno je preko 600 migranata, od čega 200 djece. Svi su oni povjerili svoje i živote svojih obitelji krijumčarima ljudi. Ove godine čak 2,5 migranata smrtno je stradalo u Sredozemnom moru, koje već dugo predstavlja najsmrtonosnije more na svijetu. Istodobno, jedino konkretno oko čega se Vijeće usaglasilo su mehanizmi za jaču kontrolu vanjskih granica. Prošlotjedni zaključci o sredozemnoj ruti prepuni deklaracija to najbolje dokazuju. Krajnje je vrijeme za konkretnu solidarnost među članicama, ali i konkretne mehanizme jačanja europske zajedničke i sigurnosne politike. Europska unija treba evoluirati od donatora do kreatora međunarodne politike, from payer to player. Mora osnažiti svoju prisutnost na razorenim područjima. Dugoročno rješenje uvijek je tamo gdje problem nastaje.